Svi oni koji izlaze u Okučanima izlaze na jedan od posljednjih novo obnovljenih kolodvora na području Brodsko-posavske županije. Prije 4-5 godina završen je naš velebitni kolodvor. Slobodno možemo reći da je taj projekat hvale vrijedan, da je taj projekat finansiran iz europskih sredstava, da je vrijednost tog projekta bliže 300 miliona kuna, da imamo možda u našoj županiji jedini kolodvor koji je tako lijep. Cijeli kolodvor napravljen je po svim standardima, a koje zahtijeva kako putnički, tako i teretni promet. Pothodnik koji ima lift, koji ima istovanu rampu, mi na našem kolodvoru imamo dva industrijska kolosijeka, to su sve preduvjeti koje mi možemo raditi, moramo raditi za razvijanje gospodarstva na našem području. Iza projekta stoji HŽ Infrastruktura i to sve u sklopu plana koji je završio 2017. godine i to pod nazivom Obnova i rekonstrukcija željezničke pruge dionica Okučani-Novska. Uhvaća je obnovu dvokolosječne pruge između Okučana i Novske, nekih 17 km, obnovu kolodvora Okučani koji je bio oko 3 km, te obnovu stajališta Rajić. Projekt je sufinanciran iz Europskog fonda za regionalni razvoj u iznosu od 85%. A ukupna vrijednost tog projekta bila je 36 milijuna eura. Koridor je od iznimnog značaja, sastavni je dio osnovne transeuropske prometne mreže. Iz HŽ Infrastrukture ističu, nosi naziv RH1 koridor, što samo po sebi dovoljno govori o njegovom značaju. Svjesni su toga i čelnici općine Okučani. Nalazimo se na lijepom geografskom položaju. Kako smo već napomenuli, od kolodvora željezničkog do autoputa, nama je do Slavonskog Broda 75 km, do Zagreba 115, tako da smo mi jedno raskršili malih puta. Koridor ide od slovenske granice do granice sa Republikom Srbijom i taj projekt koji smo završili, znači dionicu Okučani-Novska, je u biti samo jedan mali segment tog cijelog koridora. Trenutno se radi od slovenske granice do grada Zagreba i to bi trebalo, taj dio dionice bi trebalo završiti do proljeća sljedeće godine. Tijekom 2013. i 2014. godine druga dionica od Zagreba do Dugog Sela je napravljena. Trenutno se projektira dionica Dugo Selo-Novska, a u pripremi je i ona koja prolazi dijelom i kroz Brodsko-posavsku županiju, Okučani-Vinkovci, duga 131 km. Plan je da se projektiranje obavi u naredne 4 godine, te da se dobiju financijska sredstva Europske unije. To je velika važnost za putnike, a i za teretni promet. Zašto? Nama je cilj u biti približiti Zagreb i drugim dijelovima Hrvatske. Znači, ne znam koliko se gledatelji sjećaju prije, ajde rečemo, rata ovoga, se puno brže dolazilo od Vinkovaca, odnosno Slavonskog Broda, do Zagreba. Bili su međunarodni vlakovi dole iz Soluna i tako. Nama je cilj u biti kroz nekih 10 godina postići to da se dođe još brže. A to ćemo napraviti tako da od Novske do Dugog Sela, gdje je jednokolosječna pruga, napravit ćemo dvokolosječnu prugu te ćemo samim tim i povećati brzinu vlakova. A sve to da bi se iz Slavonskog Broda do Zagreba došlo za manje od 2 sata. No na to ćemo još morati pričekati.